Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, aj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Drage pedašice, prištimani pedaši, Gornjoj Stubici je otprta izložba o Viktoru Šipeku. Krapin je odgođeno izlaganje o katastarskoj izmjeri, a u Zaprešiću smo pogledali sve o projektu za koči. Budite s nami, lučite nas. Muzej Seljačkih buna, odnosno Muzej Hrvatskog Zagorja, unatoč ovoj korona krizi, ipak djeluju. Pa da, evo, kao što vidite, večeras smo otvorili ovu izložbu posvećenu dijelu Viktora Šipeka, a i zapravo cijelu ovu godinu za nama su brojni programi koje smo odradili i još planiramo i u Muzeju Staro selo Kumrovec sljedeći tjedan, odnosno krajem sljedećeg tjedna. Isto tako, prošli tjedan je otvorena u Kumrovcu izložba o kuburašima. Stalno se nešto događa, bili su tu i brojne radionice, od muzejsko-edukativnih programa u Velikom Taboru, naravno u Muzeju krapinskih neandertalaca, prije škole je počeo i muzej prije škole ovdje u Muzeju seljačkih buna. Znači, kao što smo rekli, odnosno kolegica je spomenula neke od naših izložbi, kao što recimo Trijenale i ova izložba posvećena Viktoru Šipeku, mogu se vidjeti i online. Lutkarski festival u Velikom Taboru isto tako je realiziran i fizički, ali mogao se pratiti i isto tako online. Evo, trudimo se da unatoč ovom izazovu pandemije COVID-19 ipak za brojne posjetitelje organiziramo i brojne zanimljive sadržaje i prezentiramo našu kulturnu baštinu. Tko je Viktor Šipek? Viktor Šipek je jedan od naših najpoznatijih akvarelista, dakle slikar posvećen upravo jednoj specifičnoj tehnici koju je Željka Čorak nazvala, ga je zapravo slikarom koji pejzaže slikao vodom. Dakle, to je jedna tehnika koja ne dozvoljava greške, ali koja pruža predivne zapravo slike upravo takvih krasnih zagorskih pejzaža. Na ovoj izložbi radovi koji su izloženi, otkud su došli sve? Radovi su došli iz 10 privatnih domova te nekoliko institucija. Moderna galerija ima naravno u svojoj zbirci radove Viktora Šipeka. Muzej seljačkih buna ima već više od 15 Šipekovih radova, no ima i pojedinaca koji u svojim zbirkama imaju isto tako veći broj Šipekovih djela. Neki imaju eto po jedan od dva. Naime, Viktor Šipek je bio vrlo omiljen u zagrebačkim građanskim kućama, tako da ih je većina imala bar jednog Šipeka na svom zidu. Koliko je radova izloženo ovdje, dokad izložba traje? Izloženo je 70 radova, dokumenti i osobni predmeti, a izložba ostaje otvorena do kraja veljače iduće godine. Spomenuli ste da su tu i neki dokumenti, o kakvim dokumentima se radi? Evo, mi smo morali napraviti jedan uzak izbor tih dokumenata, pa smo izložili recimo domovnicu, izložili smo neke Šipekove rukopise, napravili smo jednu malu priču o jednom Šipekovom putu u Soču, gdje su izložene i njegove slike nastale na tom putu, ali isto tako i tekst koji je pratio, i s obzirom da je Viktor Šipek bio kartograf, nacrtao je kartu toga puta, dakle i neke druge njegove rukom crtane karte su izložene i sada u galeriji, a pokazujemo i da je Viktor Šipek se bavio kao svojim hobijem i meteorologijom, na primjer. Što se o tome može reći? Može se reći da je on kroz dugi niz godina, kroz 10 godina, svaki dan bilježio temperaturu, vrijeme. Znači, mogli bi prema tim njegovim zabilježbama jako dobro vidjeti kako je 50. i 60. godina u Zagorju i Zagrebu bilo vrijeme. Vjerujem da bi to bilo vrlo interesantno i za današnje meteorologe. Znači, možemo ih pozvati da dođu na izložbu? Sigurno. Kakav je značaj Viktora Šipeka za Stubičke Toplice? Pa Stubičke Toplice puno pridaju kulturi, a pošto je Viktor Šipek naš, možemo reći, sumještan i rođen je na našem Kapelšćaku, zaslužio je da mu
i po njegovom imenu prozovemo najglavniju ulicu u Stubičkim Toplicama, a isto tako njegujemo i njegova djela od slika i svega ostalog. A naravno tu su i familijarno vezano jer ima ovdje i dosta nasljednika, odnosno rodbinskih veza. Općina Stubičke Toplice je prepoznala taj njegov opus i prošle godine je na, možemo reći, godišnicu smrti 18. siječnja bilo je 50 godina od smrti gospodina Viktora Šipeka i tada smo organizirali u našoj općinskoj knjižnici jednu isto takvu izložbu i odradili jednu malu retrospektivu gdje smo pozvali također i sve naše mještane i isto tako i ljude koji su nam poklonili, odnosno posudili ove slike za samu izložbu. Evo, od tud je možda krenulo, a ovo je sad prilika da to sve nastavi i da i dalje cijenimo njegov rad. Grad Krapina kao jedan od rijetkih gradova, ne samo u Krapinsko-zagorskoj županiji, već i u čitavoj Hrvatskoj, provodi katastarsku izmjeru. Nažalost, ova korona kriza je izazvala neke promjene. Dakle, grad Krapina je još uvijek jedina jedinica lokalne samouprave u našoj županiji koja se uključila u projekte katastarskih izmjera nakon što su prije nekoliko godina napravljene katastarske izmjere za katastarsku općinu Donja Šemnica i za katastarsku izmjeru Krapina Jug. Dakle, prošle godine potpisali smo ugovor sa Državnom geodetskom upravom koja je provela postupak nabave za odabir izvođača i krenulo se sa katastarskim izmjerama za još dvije katastarske općine. To su katastarska općina Velika Ves koja obuhvaća naselja Velika Ves i Lepajci i katastarska općina Gornja Pačitina. Ono što je najvažnije, građanima će to biti potpuno besplatno. S obzirom na to da taj vrlo vrijedan posao financiraju u omjerima 60% grad Krapina, 40% Državna geodetska uprava iz zajma Svjetske banke. Što se tiče ovog dijela grada Krapine, vrijednost je negdje nešto više od 2 milijuna kuna. Što se tiče katastarske izmjere, ona je počela prošle godine. Trajanje katastarske izmjere do zaključenja zemljišnih knjiga predviđeno je 2 godine, dakle trebala bi završiti negdje u jesenskim mjesecima sljedeće godine. Ono što je sad trebalo ići, dakle to je javni uvid u do sad izvršene mjerenja izmjere što se tiče ove katastarske izmjere ovog projekta. Dakle, davanje na javni uvid na gruntovnici kad građani mogu pogledati dakle, ono što je izmjereno, ako imaju kakve primjedbe još dati, kako bi se već taj dio mogao zaključiti i upisivati u zemljišne knjige. Građani su dobili pozive, dakle, no međutim, evo, ono što nam se događa u ne samo u našoj domovini, nego praktički koliko vidimo i u cijelom svijetu, ova epidemija uzrokovana COVID-om je puno toga poremetila, pa je nažalost i ovo javno izlaganje poremetila, jer dogodilo nam se da je dio zaposlenika katastra i općinskog suda, odnosno gruntovnice, ili u samoizolaciji ili su imali testove, odnosno pozitivni su na virus COVID-19, tako da jednostavno u ovom trenutku nema ljudi koji bi to mogli provesti. Stoga, evo, i ovim putem molim sve građane koji su vlasnici čestica gdje je već izmjera napravljena, koji su dobili pozive da dođu na javni uvid, obavještavamo ih i ovim putem da se javni uvidi, dakle, odgađaju do 13. studenog. Dakle, svi koji su dobili pozive do 13. studenog, evo, ne moraju dolaziti jer, nažalost, neće se izlaganje moći napraviti, nego će onda kasnije, kad vidimo kako će se situacija razvijati, dobit će nove pozive za nove termine kako bi evo to moglo krenuti dalje prema zaključenju tih podataka u zemljišnim knjigama. Oni gdje još nije napravljena izmjera, dakle, isto tako, će se, kao što sam rekao, izmjera je predviđena da traje 2 godine, dakle imamo još konac ove, početak sljedeće godine kad će se još raditi nastavak katastarskih izmjera, odnosno na samom terenu i nakon toga isti postupak kao i za ovo što je već napravljeno,
organizirat će se javni uvid i kako bi onda nove zemljišne knjige mogle biti zaključene. U sklopu projekta Za koči, Take a Break, grad Zaprešić je dobio escape room igru na temu sigurnosti u prometu namijenjenu osnovnoškolcima. Pa evo, to je jedna potpuno inovativna igra koja se temelji na principima escape rooma, onih pravih sa sobama, ali mi smo to smanjili u jednu kutiju tako da bude prenosivo i da mogu različite škole na području grada koristiti različiti razredi. Koristeći svoje predznanje, nekakvu suradnju među sobom i različite instrumente koje će dobiti uz samu igru, 10 manjih igara unutar te kutije moraju rješavati. Igre se sastoje od različitih tipkica, polugica, zvučnih signala, tako da je djeci to izuzetno zanimljivo, a na taj način vrlo aktivno ponavljaju i utvrđuju svoje znanje o sigurnosti u prometu i pravilima koje trebaju primjenjivati tijekom sudjelovanja u prometu. Što se tiče same sigurnosti u prometu, teško djece očekivati odgovarajuću odgovornost. Mislim da moramo obrnuti priču. Odrasli moraju biti oprezni, ne djeca. Djeca su specifična po svom fizičkom i psihičkom razvoju i mi smo ti koji trebamo paziti na njih. Mi odrasli, prvenstveno roditelji, kao prvi s kojima se djeca susreću, su uzori i sve ono što rade ili pravo ili krivo djeca će kopirati. Znači, prvo moramo osvijestiti svoje ponašanje da bi mogli pomoći djeci. Za koči ili Take a Break je jedan krasan projekt kojeg provodi udruga Roditelji u akciji sa nekoliko partnera, to su švicarski Care Cross, gradovi Zaprešić, Koprivnica i općina Bale uz sveučilište Sjever. Imamo jako puno različitih aktivnosti. Jedna od tih aktivnosti je upravo izrada ove escape room igre kao alata za edukaciju djece, uz koju smo napravili i radnu bilježnicu i video igricu koja će uskoro biti lansirana van. Napravili smo World Cafe radionice u svim gradovima partnerima. Poslušali smo što stanovništvo na tom, u tim gradovima misli o sigurnosti prometa i gdje misle da bi trebalo intervenirati. Na temelju tih prijedloga i zaključaka napravit ćemo intervencije baš u prostoru, to isto uskoro kreće. Velim, ove alate za edukaciju djece, uskoro kreće web stranica sa edukativnim sadržajem i brošura za roditelje kako bi oni obnovili svoje znanje i znali na koji način razgovarati s djecom o takvim važnim pitanjima. Kada generalno govorimo o prometu u Zaprešiću, ja bih rekao na temu unapređenja prometa radimo u kontinuitetu, kako izgradnju novih cesta, novih obilaznica, a tako i različitim projektima koji utječemo na sigurnost napose djece. A to je dakle projekt kojim želimo kroz edukaciju naših mlađih ih upozoriti na ono što se sve u prometu dešava, kako se treba ponašati. Ja bih odmah rekao da uz to što želimo educirati djecu, izuzetno bitno je što, kako i na koji način razmišljaju roditelji i koliko oni rade upravo i sami na toj edukaciji, jer ono je životno bitno. Kada govorimo kako o ovom projektu, tako i o ostalim projektima gdje imamo planove ili već zacrtane programe i izgradnje dakle, novih uspornika za promet, novih pješačkih prelaza, novih semafora, ovo je jedan bitan doprinos edukaciji, ja bih rekao prevenciji, jer ljudski život nema cijene, a napose život i sigurnost djeteta koje nam je ispred svega. Sutra jutro bude temperatura oko 6 stupnjeva Celzijusa, po danu bude došla do 16. Dan bi trebalo biti lijep i sunčan i tu i tam možda se koji oblak pojavi. Puhal bude čisto slabi južni vjetar. Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala. Če imate neke zapovedati ili bi šteli da neke dojdemo snimiti, lijepo bi prosla kad bi poslali elektronsku poštu ili nazvali na broj na ekranu. Isto tako, morate znati če neke organizirate, a poziva ne pošljete, nete nas niti vidli. A če poziv dobimo, onda se morate i vidimo. I budite mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Zutra nedelje vidimo se u 1:30 vur. I lučite nas! U oči